Dakle, molitva očenaš naš ima svoj preambul ima svoj uvod. Ima sedam zaziva plus uvod. Uvod je oče naš koji jesi na nebesima. To sam prošli tjedan govorio. Što znači oče naš i što znači u nebesima. I onda nam slijede sedam zaziva, sedam prošnje. I prošnje su podijeljene u dva dijela, tri plus Prva tri dijela, prva, prvi dio, prva tri, prve tri Prošlje, odnosno zazive su zapravo um, zazivi koji nas vode k Bogu, Ocu. Dakle, nakon što smo, pošto smo stavili sebe u prisutnost Boga Oca, dakle, Oče naš. Oče naš koji jesi na nebesima, tek onda možemo ga nešto pitati. Znate, um, te, tek onda ga možemo nešto pitati i to prva tri prvi dio je usmjeren prema njemu. Ja znam, mi često želimo, eto, traži, daj mi ovo, daj mi, nego polako, želim tebe. Želim biti s tobom. I nisi možda svjesna, ali i ti želiš biti sa mnom. Zato sveti moje ime. Moli za moje kraljevstvo i moli za moju volju. Ma kad to imaš, ma onda ću ti dati kruh i otpust grijeha i tako dalje. I prva tri zaziva su zamišljena takva. Isus nas je naučio molit kao da nam govori, ma prijatelju, ma, ma ja te previše volim. Ma ja već znam šta ti hoćeš. Ja znam tvoje najdublje čežnje. Budući da ja to znam, ma ja želim te gledat. Želim s tobom biti. Onda ću ja izvući te molitve iz tebe. I zato Isus kad je nas naučio molit, on nije stavio na prvom mjestu kruh naš svak dan i daj nam danas. Jako je to važno. Nego sveti se ime tvoje. I o tome ću malo večeras govoriti. Ja sam mislio večeras sveti se ime tvoje, dođi kraj tvoje, bude volja tvoje, kako Ma kakvi? To, to je, ovo je tako bogato. Ja želim da malo se zaustavimo na to. Sveti se ime tvoje. To, to je prvi taj zaziv. Prvo ime. ja moram vam svetiti? Ime. Ne kaže sveti se osoba tvoja, nego ime. I moram priznati, ovo je malo teško za nas razumjeti, zato što mi nismo židovi i mi nismo iz, nemamo semitsko korijena, ne živimo prije 2000 godine, nego živimo u 21. stoljeću, gdje, nažalost, ime puno ne znači. Živimo, izišli smo iz jednog stoljeća gdje su brisali ime ljudima. Dali im broj. I zato prvo moramo znati što znači ime kod židova. Jer Isus je ovo rekao i moramo bar malo ući u kontekst onog vremena. Isus je bio židov i malo, ja bih rekao, skinuti tu židovsku fasadu jer je ovo trajne vječne istine. Ja, nismo židovi, ovo nije prije 2000 godine, ne tražim da se vratite na 2000 godine, to je nemoguće, ali iza te židovske fasade postoji neke istine. A istina iza imena jest ime je ikona osobe. Ime je simbol osobe. Kod židova, ako znaš nečije ime, ti imaš neki autoritet nad njim, on se otvara za intimnost i za blizinu. To danas nije tako. U ono vrijeme je tako bilo. Nisi svakome rekao svoje ime otkrivajući svoje ime, ti zapravo otkrivaš sebe, svoj ja, svoju osobu. Jel vi znate što znači da nam je Bog otkrio svoje ime? Evo, mislim, mogao bi sad stati i daj tu presve to i sad razmatu to u istinu. Da je Bog otvorio svoju osobu. I on postepno u starom zavetu otkriva svoje ime. Punina dođe sa Isusom Kristom. Ali pomalo, i Mojsije nije bio lud. Mojsije je do pametan čovjek. Kad je vidio gorući grm, čuje Boži glas, kako se zoveš? Prvo pitanje. Kako se zoveš? Mojsije zna. Talijan bi rekli furbo. Mu dobio ime. I otkriveno je tada jedno ime. Što nisu znali. Jahve. Jahve. To ime je tako sveto kod židova da u pisanje tekst oni su imali zamjenike. Jer, dakle, to ime je tako svetoga ne smiješ ga ni reći. I ortodoksni živi drže do toga. I oni bi pisali samo četiri slova. Y, H, duplove, H. Mislim, u transliteraciji to je nama na, na, hebrejskom u njihovim slovima, jer, jer naprosto ne smiješ izusti to ime. Tako sveto da su čak uklonili to ime i stavljali druga imena. El Shaddai, Adonai i tako dalje. Dakle, mi, mi, očito nismo svjesni što znači ime. Dakle, ime otkriva osobu, ime je ikona osobe i ime gospodnje je sveto. Malo kasnije ću govoriti o svetosti. I zato ime Božije se hvali, blagoslivlja i slavi. Pozivam se na drugu Božju zapovjed. I nije slučajno da upravo očenaš i se Božji zapovjed su vrlo bliski u strukturi. Dakle, sveti se ime tvoje, ne izusti ime Bože uzaludno. Pa malo ću spomenuti drugu Božju zapovjed, a mi Hrvati imamo veliki, veliki, veliki problem sa drugom Božjem zapovjedi. Jako je loše što mi Hrvati smo psovački narod i nigdje nisam vidio da jedan narod tako Boga psuje kao u hrvatskom narodu. I to je strašno. I platit ćemo za to odgovarat ćemo Bogu za to. Jer kršimo drugu Božju zapovjed na veliko. Na veliko. Bog koji je otkrio svoju osobu, Bog koji je tvorio svoju intimu, da mi uđemo. I kad neko psuje Boga, znate šta to znači? Gaziš na tu svetinju. Znate kad, ja se sjećam jednom, Neko je provalio u našu kuću u Torontu. Ja se sjećam, onako, tu večer u mojoj kući, je, je, tako mi je bilo nelagodno. Neko je povrijedio našu intimu. Ja gledam, ušao u moju sobu, vidim, a, neko je izvuko sve ladice i izokrenio. Na... Ja pa rekao ću, ne, neko, neko je ušao u moju sobu. Intim, ono, ba, baš najgora povreda. Neko je ušao u tvoju intimu i ono, jednostavno... Sve to grđe, sve to grđe. I Božje ime je nama očitovano da ga slavimo, da ga hvalimo, da ga blagostivljamo, a neki ga psuju. Bože, sačuvaj. I napominjem, ovo je vrlo ne, pličke nekorektno što ću sad reći, ali znate, gdje se Boži zapovjedi, Pa je molitva oče naš, ide od najvažnije do manje važno. Neko će reći, kako može to biti prija ne ubi čovjeka? pred bogom pitajte boga nemojte mene pitati pitajte boga jer bog je bog proklinjati psovati boga je, eto, je je totalno odvajanje od boga dakle ti si mrtav u duhu duhovna smrt i zato je to Bože, druga božja zapis. zato ispovijedajte taj grijeh ako ste ga učinili, jel? I molite se za one koji to čine. Posebno vaše očeve, ako to čine. Jer znam, očevi imaju tu naviku, nažalost. I nemojte misliti. I puno ljudi meni kažu, pa dobar je on čovjek. <laughs> to je navika. <laughs> Još gore. <laughs> ok, dakle, želim vam približiti ozbiljnost toga. iz Isto tako, poštapalica. Neko me pita, je li grijeh? Bože moj, Bog me... Bo, bo, bo. I sve varijacije u Hrvatskoj. Bogu hvala, ja nisam ovdje ovaj, dovoljno odrastao da je to ušlo meni u, u, u naviku. Ima nešto lijepo u engleskom jeziku, nešto predivno. Šta god mi o Amerikancima o engleskom jeziku i anglosaksonskom svijetu, tamo Bogopsovka ne postoji. Ja znam kad sam obrađivao teme deset božjih zapovjedi za drugu božju zapovijed na engleskom, a inače koristim svu englesku literu, nisam mogao ništa naći, jer to ne postoji kod njih. A zato ima puno hrvatske literature. Um, dakle, um, zaklinjati, odnosno poštapalice. Jel vam ide na živce neko, recimo neko se zove A ili Damir, evo moje ime, neko kaže, don Damir, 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 don, don, šuti! <laughs> Neka moj mali neće. striko, on kaže, striko Damir, striko Damir, striko Damir. Neko, Filip, aj, šuti čovječe, ne, čujem te. Okay. Ne mogu reći o to veliki grijeh, ali bolje to ne raditi. Zato što um, razvodnjavo njegovo ime. A njegovo ime se treba koristiti u blagoslivljanje i u hvali, u slavi, u molitvi. Evo, pa zaista nastojte iskorijeniti taj običaj. I to je poštapljica. A da ne kažem, neki ljudi znaju uh, kletvu napraviti, na primjer, evo, kad ideš na sud ili, ili um, ne znam, evo, kad... Predsjednik države, suci, kad si svjedok. Zašto mi tražimo od, neke, od nekih osoba da traže Boga da stanu iza njegove riječi? I čak gestu. Raspelo ili Biblija? I ovako. Znate zašto? Raspelo ili Biblija? Evo, ja obećajem da je ovo istina što ću ja sad reći i ti si svjedok. Znate što znači na sudu pozvati svjedok da svjedoči za tebe i ti lažeš? Strašno. To je strašno. Ja? Zato nemojte to raditi. Čak taj čin ili, ili ono, prizivati Božje ime da on stoji iza tebe, to je taj čin. Evo ovako, doslovce. I država, čak civilno-sekularna država, čak traži od nekih osoba koji imaju ključne uloge jer njihove poslovi su tako važni da oni traže, e, na primjer, predsjednik, vojska. Dakle, njihovi poslovi su tako važni da društvo od njih traže. Da budući da vi radite tako važan posao, trebaš zakletvu napraviti. Čak kad vi diplomirate. Zašto traže od novopećani diplomante da oni zakletvu? Jer ti imaš diplomu, čovječe. Ti imaš naslovi za tvog imena i ti se možeš pozivati na tvoju znanost, a ako ti to krivo radiš kao što većina u Hrvatskoj to danas rade, znanstvenici neki, zavodi narod. Moja baka vjeruje doktoru. Šta god on rekao? I budući da taj liječnik ili odvjetnik liječnik reže nekoga, odvjetnik zastupa nekoga, ja, ja ću te staviti pod kletvom. Zato mi to radimo. Gdje doslovce kažeš, ja, evo, ću ovo, ovaj posao obavljati pošteno i ako to ne radim, on je, moj, on je, svjedok i on će me kazniti za to. I zato mi tražimo to od vojnike, jer oni brane granicu. Ja se nadam da onaj koji stoji na granicu neće pobjeći. Zato to tražimo od odvjetnika, jer ako ćeš ti mene braniti na sudu, čovječ, ja nemam pojma, isti ti kad čitli sud, a one presude, ja, ja pojma nemam šta to znači. Zato odvjetnik znači i on te brani. Sudac koji će doniti odluku za ili protiv, ili jesam li kriv, ja se nadam da je on pod kletvom, da će on to raditi po nekom zakonu, zato i stavljam, pre, da ne kažem, projesnik države. Mi svećenici i zaročnici. Vi rađate čovječe. Ona koji rađa, ja se nadam da će biti odgovoran prema tomu. I zato ja vas pitam, hoćete li vi ljubiti jedne druge i hoćete li biti otvorni prema životu, i, primati djecu od Boga. Znate koliko katolici krše bračnu privolu? Samo to oko života. Dakle, treće pitanje. Hoćete li biti otvoreni prema životu i primati djecu od Boga i odgajati ih po zakonu Kristovu? Hoću. Je li? A nemate nikad u crkvi. Ne odgajaš svoje dijete. Pa čovječe, to je krivo kletva. A te koliko katolici to rade? Zato ja govorim, ja, ti nemoj se vjenčati. Dakle, ozbiljno moramo shvatiti ove stvari, jer uzimamo Božije ime, to činimo pred Bogom u njegovo ime. Jel? To je jako važno. Ok, idemo dalje. E, i zadnja stvar o imenu. Vi ste primili ime. Roditelji su vam dali ime. I znate šta ću vam reći? Na dan kroštenja, znate kako počinje obred kroštenje? Dakle, počinje obred krštenja, ne gospodin s vama, čak ne počinje sa znakom, znate vi da obred kroštenje ne počinje sa znakom križa. Zbog veliki znak križa u krštenju, ja te krstim oca i sina i duha svetoga, kroštenje počinje ovako. Oni dođu kod krstionice tu je svećenik i krštenje ovako počinje. Kako će se dijete zvati? I tada roditelji moraju izreći ime. I Znate šta? Tvoje ime kad je izrečeno u crkvi odzvanja u nebeskim dvorima. Ja sam to shvatio kad sam krstio maloga djecu od moje braće, ono. Koliko puta sam krstio djecu, idem po rubrikama misala i dođem ono, obretnika i dođem, gledam stanka mog brata Marijanu, kako će se dijete zvati tome gledaju. Ti to me neozbiljno pitaš. Znam kako se zove. Obično stvarno ne znam kako se dijete zove, imam neku cedljicu, ali ono, stvari ne znam kako se ta djeca zovu, ali ja znam kako se moj nečak zove. Tek tad sam shvatio, sinulo mi, pa da. Pa ja moram, iz... oni moraju izreći njegovo ime u Božijem dvoru. I vaše ime je izrečeno u Božijem dvoru i Bog neće nikad zaboraviti tvoje ime. Ne samo to, nego vi ćete se prepoznat odnosno bog će vas poznat po tvom imenu evo otkrivenje 14.1. i vidjeh gle jaganjac stoji na gori sionu a s sto četrdeset četiri tisuće. na čelima im napisano ime njegovo i ime oca njihova nevjerojatno imate ime ok idemo sad dalje mi kažemo sveti se ime tvoje ok uh, idemo što znači svet, svetiti? Engleska riječ je prekrasno. Staro engleska riječ hello, to hello. Hello be thy name. Prekrasno. Baš je fina riječ. Prvo, kad kažemo sveti se ime tvoje, imamo osjećaj kao da mi posvećujemo Boga. To je nemoguće. Bog je svet. Dakle, ovaj zaziv nije ono da mi posvećujemo Božje ime zbog naše svetosti ili ne znam što, nego mi donosimo mi donosimo svečanu izjavu, sveto je njegovo ime. Nego, to nije ono, evo Bože, svet, neka se tvoje ime sveti po meni. Ne, nego Bože, tvoje ime je sveto. Okay. Samo, to, to je broj jedan, samo da znamo što molimo. Dakle, mi priznajemo njegovu svetost i proglašavamo njegovu svetost, ono što on jest. Ali još više, kad je Isus nas naučio molit sveti se ime tvoje to je jedna molitva to je jedna želja iščekivanja u čemu je zauzet bog prema nama i svaki čovjek prema sebi i zapravo sveti se ime tvoje izražava cilj našega života i iskati da se njegovo ime sveti uključuje nas zapravo da budemo sveti i neporočni pred njim Dakle, šta to znači? Sad ću ja to malo raspakirat. Dakle, mi smo već rekli, oče naš koji jesi na nebesima. To znači, on je moj otac i on je u nebo. Tata, želim doma. Tata, želim ti doći doma. A doći doma u nebesima znači biti svet. Zato je to prvi zaziv. Oče naš koji jesi na nebesima i ja hoću doći tebi, tata, u nebesima. A on odgovara, ali sine, moraš biti svet. <laughs> I zato sveti se ime tvoje. Ali kad ja kažem sveti se ime tvoje, to nije samo izjava da je on svet, on to zna. Nego u čije ime ste vi kršteni? Čije ime zapravo? Vi ste kršćeni u ime oca i sina i duha svetoga. Vaši roditelji su vas znamenovali križem. Svećenik vas je krstio. U tom trenutku ti si ušao i postao dio tijelo Kristovo. Ti si Drugim riječima, ti si postao nositelj tog imena. Moj tata je uvijek rekao, ne daj Bože, kad smo bili tiniđeri, ne daj Bože da ja o vama nešto čujem. Da tata se mora srmoci za tebe. I zbog tebe. I stvarno, braća ja kad smo bili vani, dolazimo doma, ono neki nered ili ne znam što već, nemoj reći tati ili nadam se da tata ne sazna. <laughs> Zašto? Jer bi okaljio njegovo ime. Stojić. Obito Stojić. I moj tata je nama rekao, nemojte me sramotiti vani. Dakle, dostojanstvo mogu biti u mojoj obitelji. Nas je samo pet u obitelji. Ali nekako smo pokušali čuvati to njegovo ime. Jer to je moj obitelj. I ne želim navući sramotu na moju obitelj. I zato vi ste nositelji tog imena. Mi nismo Bog, ali kad smo kršteni u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, mi smo pridruženi, ja bih rekao ucijepljeni u tijelo Kristovo, to je moje ime isto. Ja sam dio tog, to, ja sam bašnik tog imena također. Ja sam dio toga. I ovaj vapaj, sveti se ime tvoje, zapravo, gospodine, želim biti svet. Evo, ništa drugo nego to. Ajmo još malo dublje. Isus je pričao aramejski jezik, ovo je napisano hebrejskim jezikom, ali ko, koju riječ je izrekao Isus? Grčka riječ je hagios. Ali Isus najvratnije nije pričao to na grčkom, to je napisano na grčkom, Matej je to pisao grčkim jezikom, ali Matej je bio židov i on je to preveo na hagios, ali Isus je izrekao jednu drugu riječ, što znači kidušin. Kidušin. Kedoš, kidušin. Šta znači kidušin, etimološki, dubinski? Mi, kad vidimo to besedo, zdaj to znači svet. Medtem korijen je malo globlji. Korijen, in to je zelo zanimivo, znači odvajati nekaj ali nekoga, odstraniti, odstraniti. Ne radi odvajanja, mi kažemo, da je Bog svet in neki zaista imajo dojam, da svet to znači odvojiti se, popolnoma Zato farizeji, na primjer, njihovo pojmanje svetosti je bilo vrlo zanimljivo. I aramejska riječ, farašim znači odvojeni. I farizeji donekle su imali pravo. Ako bi hoću biti svet, nemoj biti s onima koji nisu sveti. Zato odvajanje. Zato su židovi imali levitski zakonik. I kad čitate levitski zakonik, kaže, ako diraš leš, ako diraš ženu koja ima menstruaciju, ako um, pričaš sa Poganinom, sa Rimljanima, ili ne znam što već, ti si prljav. Moraš se pročistiti. Ako imaš gubu, ako imaš ovu bolest, ako jedeš svinjetinu, ako jediš nešto iz školjke, je, je. Čitajte malo Levijski zakonik, vrlo zanimljivo. Plodove mora, jastoge, uh, dakle, rakove. Toj, I mi, mi kad to danas čitamo, mi sad, šta ovi pričaju, šta ovaj radi? Ljud, to je riječ Božja, to je postepno, mi rastemo. I šta je to sve bilo? Oni su vjerovali iz nekog njihovog razloga što nije ni ludo. Samo što se će prehrane. Pogledajte šta Levitski zakoni kaže i pitajte vašeg doktora. Nisu oni bili tako ludi. I oni su rekli, ako jedeš ovu hranu, ti više nisi svet. I farizeji su imali pojam svetosti, odvajanje od ono što je nesveto. Znate, nemoj pričat sa ženom, nemoj pričat sa strancem, nemoj pričat sa ovim onim, odvoji se, zatvori se, ti si svet. Isus je došao i šta radi? Sve suprotno. Oživljuje mrtvaca, dotiče mrtvaca. Žena koja je krvarila 12 godina, ona ga dotakla. Isus bi bio nesvet ali njegova svetost prelazi za... I ona se čisti. Isus ide kod stotnika, sutreće so stotnika. I taj stotnik dobro zna rimske zakone. Gospodne, nisam dostojan da uđeš pod krov moj. Zna on, levijski zakonik, nego reći samo riječ. I Isus zapravo daje novi dojam svetosti. Farašim, odvojeno, znači ti si ovdje, oni su tamo, crta, ništa. Ima mnogo katolika takvi i papa Franjo je alergičan na njih. Da. Ali, nemojmo krivo tumačiti papu Franju, a to je super, ajmo se miješati sa svakim, odlično, da oni nas pod navodnike posvete. Ne, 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 ne. Budi faca, i posveti bližnje. Dakle, pojam svetosti je evangelizacija krsti sve narode u ime oca i sina i duha svetoga vrlo politički nekorektno krsti sve narode u ime oca i sina. Ne neke, nego sve. Dakle, Isus je išao i navješto je i pozivao da ga slijede. Ne, nije se miješao sa grešnicima, kako su ljudi krivo tumačili zadnjih par mjeseci, kako je Isus volio grešnike, kako je, nije nikoga osuđivao, je, nije osuđivo, nego je rekao, idi i ne griješi više. To je svetost. Kidušin, što znači kidušin, još malo dublje? Odvajanje, posvećenje. I nije slučajno da riječ kidušin također se koristi za brak. Dakle, to je riječ za brak kod židova. Dakle, kad jedan muškarac se ženi, jedna djevojka se udaje, što oni rade? S jedne strane, oni se odvajaju. Taj muškarac govori svakoj ženi, drugoj, bar bi trebao, Jaz nisem tvoj, niti tvoja, nego jaz se odvajam od vas, kidušin. Da bi jaz se odstranil od vseh ostalih, ne da bi jaz budem nekako samotnjak nekje tam in užival v svoji samoču, nego da se ja posvetim kidušin njoj. Torej, odvajanje. radi zajedništva. Odvajanje radi zajedništva. I ta bračna analogija je nevjerovatna zapravo. I kako se brak do događa i u katoličkoj crkvi pa i kod njih? Oni bi rekli tvoje svoje ime, to je, to je zakletva. Vi kad se vjenčate, to je, mislim, koliko puta sam ja nekoga vjenčao, ja, Damir, uzimam tebe, moraš spomenuti njeno ime, da bi te poštovao i tako dalje. I onda svećenik na tobom izgovori što to, to, nekako potvrđuje. nam stavljate ruku, hrvatski drevni običaj, na raspelo. Tako mi pomogao Bog, blažena djevica Marija i svi sveci Božije. Ajme, meni. Znate vi što ste vi rekli tu? Vi, vi, ste zakletvu napravili. Vi ste se odvojili od svake druge osobe, odvojili, ali samo da bi, se, da bi mogli stupiti u zajedništvu i riječ koji Isus koristi za sveti se ime tvoje, je kidušin, to je to. I sad, sveti se ime tvoje, Bog je svet. Što je Bog? Tko je Bog? U koje ime, u čije ime smo kršeni? U ime oca i sina i duha svetoga. I šta je otac napravio? Poslao, odvajao je svog sina. I nije slučajno da Isus rekao da je zaručnik. Odvojio svog sina, da dođe k nama njegova zaručnica analogno, da bi s nama bio. I Isus kad se odvajao šta je rekao? Ja moram otići, a vas neću nikad napustiti. Ja bih rekao išo ti lud. Čekaj, ti odlaziš ili se ostaješ? On se odvaja od nas, uzašao, ali je poslao koga Duha Svetoga? O, o, ja sam tako sretan. Ovo je tako dobro. Znate? Bog, Bog, se ženi s nama, faktički, analogno. Od, odvaja se, odvaja nas zapravo, da bi mi mogli s njim biti. Slušajte ovaj tekst iz Starog zavjeta. Izlazak 19.5 do kako ove riječi su snažne, samo mi slabo razmatramo te riječi. Slušajte ovo. Stoga, budete li mi se vjerno pokoravali, držali moj savez, vi ćete mi biti predraga svojina, mimo sve narode, ta moje sav svijet, vi ćete mi biti kraljevstvo svećenika, narod svet, tim riječima oslovi Izraelce. Ali jedan židov koji je dobro slušao, on bi pitao Boga, čekaj Bože, ti si rekao ta moje sav svijet, a onda on kaže, vi ćete biti moj narod jedan židov je rekao, pa čekaj Bože, mi već jesmo tvoji. Jer sav svijet je tvoj, ali vi ćete mi biti svojina. To ti je kao kralj, cijelo kraljestvo je njegovo, ali ipak on ima palaču. Sve dragulje u kralju su, su njegovi, ali ipak on ima krunu. Njegova svojina. I Bog govori Izraelu, sav je svijet moj, ali vi ste moji. Vi ste moja svojina. Hebrejska riječ je segulah je posebna riječ segulah moja svojina dakle to je kad jedan muška, muškarac kaže ti vi ste moje priteljice, <laughs> ovo je moja žena ja vas pušem, ja ću vam pomoći ali ovo je moja žena svojina segulah bog je poslao svog sina odvojio se od oca da bi došao k nama odvojio nas da bi bili s njim. I mi molimo sveti se ime tvoje. Zagledajte, taj kidušin zapravo znači brak, svetiti. I još crkveni oci koriste još jednu riječ, grčku riječ što znači radosno plesanje. Radosno plesanje. Što zapravo znači to zajedništvo presvetog trojstva. I zato presveto trojstvo uvijek prikazano kao jedno za jedan ples između tri božanska osoba, ali su tako, tako su dio, jedne, čine jedan dio zapravo. Ovako. kršćeni ste u ime presveto trojstvo, u ime oca i sina i duha svetoga, amen. Vi ste, mi smo ucijepljeni u Bogu. I kad mi kažemo sveti se ime tvoje, mi zapravo govorim, gospodine, daj da ja budem svet. Daj da ja tvoje ime širim i daj da ja budem svet, da tvoje ime se zna da je sveto. Da ja učinim da svi znaju da je tvoje ime sveto. I kad vi to molite, to je ta poruka. Sveti se ime tvoje. Jer mi smo dio njegovog imena. I to je zapravo cilj molitve, da budemo sveti. I zato je to prvi zaziv. Znate, um, ja se sjećam kao bogoslov, odlasio sam češće doma, uskrsi Božić, dolje u Hercegovini kod moje bake i najčešće smo bili sami nas dvoje, baba Draga, kako je zovno. Je. Dakle, to je od tatine strane. I moja baka, ja sam bio komali, mali, mladi teolog, intelektualac, nosio bi knjige, najgluplja stvar, nosio bi knjige u Hercegovini. Ono, <laughs> ono da umirem svoj savjest. <laughs> Jer kad ne bi ponio knjigu, i rekao, U, sad, sad bi baš učio, sad, e, sad, sad bi učio. am ponesem knjigu, baš mi se ne da učiti. Ja. Ali bar i neki je tu. Ja se sjećam, uh, 90. godina, ono, nisam imao tamo auto, pa tamo bez auta nemaš puno, pa cijele dane tu i baka, ja se gledamo, idemo si na živci jedni drugima i tako. I ja navalio na baku, bako, ajde da te naučim čitat? Ona nije znala čitati, bila nepismena, kao mnoge naše stari. Je rekao, bako, ajde da te naučim čitat. I ona, pa ne, babako, ja pričam njoj o dostojanstvu, pričam njoj, babako, ne trebaš zvat susidu, tamo ona kad god dođe, onda izjede ti pola frižidera, pa taj nauči čitat čoveče, bože, razumiješ? nauči čitat bako i pisat, pa ti se druži s ljudima. Ajde, sine, ajde. Ja, ja, ja sretan, ne, znaš šta, ono, znaš za djecu, ono, velika slova A, B, C, D. Ja kažem, bako, kad čuješ zvuk A, ovo slovo, ovaj oblik što vidiš, to predstavlja zvuk A. Kad vidiš, B, kad čuješ B, ja kažem Bako. B. Kad čuješ B, to je to slovo koje odgovara tom zvuku. I ona pa, e, je tako sin, tako jeli, je li sine. tako je. Ok, Bako. Sad ću ti ja napisati i pokazati svaki zvuk. i ti pogodi tvoje ime i napiši svoje ime. Draga draga, dragica. Jo? ja, čuće, ja. Ono, ona pokušava i promaši pa. Ja rekao, ajde bako, našta. šta? I ona kaže, neću, ne vidim, ali kako mi je bilo žao, ja Rekao, daj bako, trudi se još, ajde, nemoj odustati, nemoj odustati. Jer rekao me nemoj ti mene, ma kako sam ja nosila duvanu konjicu tamo, prodavala, nisam znala. Ja rekao, ajde, znam baku, ali nauči čita čovječa. Znam, odgojila sam ti čačevi, i to. Znam baku, ali uči čitač. I onda ništa, ona neću, ne pusti me, oh, znaš ovo ono, I aj, ja ono, joj razočaran, ono, odlazim, izađem ja iz njezine sobe, onaj dolje kao kuhnja soba, kako, kako god to zoveš, i sad gore je odvojno pa moram stubište, ja ti krenem gore i tu je prozor i čovječe vidim ja, ona se vratila i gleda papir. Ja to, ja to. Znaš, ja mislim da ona je osjećala, ona manje, predamnom ne želi greći, pa ali, ali krene ona i uzela olovku i ona, ja gledam kroz prozor, ne, ne vidi ona mene, ja to čovječe. Pet sekundi nisu prošli i ona ovako, ovako, uze krunicu, ode sjesti i nastavi moliti. I ja tada mi sine u glavu. Pa čovječe, to mi je danas došlo onako njezina sveto zapravo. I gdje mi stavljamo naglasak na der, dipling, mag, ovo, ono. I to je sve dobro. ja sam rekao čovječ, ja nakon toga nikad više nisam tjero baku da čita, ne podržavam nepismenost ali onaj njezin znak dakle ona je, ona je, ona je stavila krunicu na stol uzela kemijsku i nešto piše ona vidi da ne je ovako i ona je ona napravila uzela krunicu i išla sjest kao onako sa štapom jedno, ljeva ruka na štapu i krunicu, molim, sveti se ime tvoje ja sam rekao da sam ja polusvetka ona ja bi ja bio presretan i zato mi svi se vadimo na to kako je važno imati naslov iza imena PhD, mag, ovo, ono, doktor znanosti. Mene samo zanima dva slova ispred mog imena, a to je SV. SV. Ma nek bude sve ono drugo iza. Ja imam SDB, ja imam DON, ja imam MAG, SC, ali ja samo želim SV ispred. Na kraj krajeva, ulaz u nebu, neće mi magni, dr, ni diplin, nego SV. Svet. Ljudi moji, i postaćemo sveti ako budemo s Bogom u molitvi. I to je, ljudi moji, najvažnije. Na kraju, zadnja stvar, samo mali sažetak. Mi kad molimo sveti se ime tvoje, molimo da njegovo ime bude posvećeno u nama koji smo u njemu i zapravo molimo sveti se ime tvoje, mi kao da govorimo, Bože, ja ne mogu učiniti tebe svetim, jer ti, ti je svet, ali ja nosim tvoje ime. Ja sam znamenovan tvog imena. Na, na moje čelo, na moju dušu je utisnutu u ime oca i sina i duha svetoga. Amen. Od kroštenja. Zato gospodine, učini mene svetim, da je budem dostojan tvog imena. I zapravo molimo za jedinu stvar za koju smo stvoreni, a to jest da budemo sveti. I zadnji razlog zašto je važno biti svet i zašto je važno ovo moliti, jest kad dođeš u nebo, ljudi moji, ako ti ne znaš onu pjesmu koja zapjeva, neće se moći uklopiti u zboru. I audicija je sada, mi se nalazimo u jednu veliku audiciju, Sada do neba. Jer tamo, to su proroci vidjeli, a to Ivan zna, tamo šta se događa u nebo? Anđeli, sveci. Samo govori jednu stvar. Kako vide? Svet, svet, svet. Niš drugo. Dakle, Bog jest svet. I onda anđeli, serafini, koji su najbliži Bogu, i, i, I svi sveci, i korovi, i anđela, ovi i oni, svi stoje pred Bogom i govore svet, svet, svet. Samo to. I zato to je prvi zazivoće naš. Kao da Isus govori, ej, naučite ovo govoriti. Ne samo govoriti, budite sveti da možete i vi s anđelima pjevati svet, svet, svet. Jer to se vječno pjeva u nebo. Anđeli to pjevaju. Ne radi se samo o izustiti ime nego radi se o tome da živimo na takav način, da naš život je jedna aklamacija svet, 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 a i nije ni loše izgovarati riječi svet, svet, svet. Suma sumarum, kad molite oče naš koji jesi na nebesima, ti si oče sad u nebesima, ja želim doći tebi u nebesima, još nisam u nebesima i zato ja želim biti svet, zato učini me svetim i ti si svet, svet, svet. I zato sveti se tvoje ime i by the way, kršćen si u njegovo ime i kad ti kažeš sveti se ime tvoje, ti u stvari govori sveti ime tvoje, a ja sam kršćen u tvom imenu, tvoje ime je ovdje meni napisano, to znači gospodine čini mene svetim.